Ivica Prtenjača. Antena. Popeo sam se na krov svoje zgrade. Osjećao sam se kao što se osjećaju uzgajivači golubova u američkim filmovima 70-ih. I doista bilo je perje i smeća. Nešto od Božje blizine tu, među antenama. Već danima dolje u stanu s ekrana bježi slika. Glasovi se miješaju. Zato me evo na krovu s antenom u ruci, odlučan da sve popravim. Da pronađem mjesto s kojeg stižu toplije večeri. Plavi televizijski prekrivači. Podnošljiva povijest. Podnošljive zablude. Ali tko je u stanu? Tko će sve to provjeriti? Držao sam antenu na krovu zgrade u Držićevoj, ne znajući što činim. Hodao sam lijevo i desno, slutio valove. Što se događalo dolje, nisam mogao znati. Kakva situacija, pomislio sam. U trenu sam odlučio kupiti kućnu antenu. Živjeti u manjem rasponu, imati uvide u posljedice svojih odluka, činiti što god hoću, nadzirati sve što će izići i sve što će doći u krletku. Ostao sam još nekoliko sati potom, sjedeći na krovu s antenom u krilu. Automobili su prolazili po Držićevoj. Sava je tekla u duboku istočnu noć. Čudna mi je mekoća naplavila zglobove. Moja me odlučnost srećom napuštala. Srećom, kažem. A tada ustanem i ispalim se na mjesec.